Ti me vodi preko voda, putem drevne kule tvoje, jer su u njoj od počela okovane misli moje. Ja ću kucat na to drvo što kroz prostor grane širi. Na to drvo, drvo prvo, kojem korijen vječno živi. Ti me vodi preko voda, bile mirne, bile javne. Budi pramac svjetlo broda, otkri meni luke stvarne. Ti me vodi makar pao, ti što imaš prava druga, jer si malo do sad dao. Vodi mene kraju kruga, vodi mene kraju kruga.